On će se održati na sportskom poligonu u Devetaku sa početkom u 19 sati. Naši učesnici ovogodišnjeg festivala su naši dragi prijatelji iz Lazarevca iz Srbije i također društva iz Mostara, Viteza, Banovića, Dobrnje, Lukavac grada, Lukavac mjesta i naravno mi kao domaćin Devetak. Protokol samog festivala će biti dolaskom učesnika, nakon toga odlazak na zajednički ručak, posle je planiran okrugli sto, a posle okruglog stola svakako defile učesnika ulicama Devetaka, jedno zajedničko kolo i nakon toga smotra folklora. Ja iskreno mislim da će ljubitelji folklora i kulture uživati u različitim igrama, nošnjama i koreografijama i da će to biti jedan pravi događaj. Moram da naglasim da su naši glavni pokrovitelji Vijeće mjesne zajednice Devetak i grad Lukavac, s tim da je naš zlatni, da kažem, pokrovitelj mještani Devetaka koji su i ove kao i svake godine izašli u susret i svojim novčanim doprinosom podržali rad našeg društva i evo svake godine su sve tu sa nama da što bolje sve to protekne. Naš medijski sponsor ste vi, Radio Televizija Lukavac. Ja vam s ovom prilikom zahvaljujem. Ono što mi je posebno drago jeste da sutra ćemo mi kao kulturno-umjetničko društvo Devetak predstaviti premijerno novu koreografiju pod nazivom Splet igara iz Bosne i Hercegovine i s time ćemo dokazati da naše društvo neprestano i neprekidno radi, evo da igramo ne samo igre Bošnjaka, već i srpske i hrvatske igre iz Bosne i Hercegovine. Kada su u pitanju dalji planovi, mi sljedeće sedmice slavimo 11 godina postojanja, mi ćemo taj rođendan proslaviti radno, u subotu smo u Hrvatskoj na smotri folklora, dok smo u nedjelju u Banovićima kod naših prijatelja. Evo za sam kraj, ja pozivam sve ljubitelje kulture da dođu u Devetak, da posjeti mjesnu zajednicu Devetak, vidimo i da nas vrijeme za sada jako dobro služi, da tako ostane i sutra i da uživaju u onome što su pripremili kako naši gosti, tako i mi kao domaćini.